Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Veliki pozdrav za sve vas. U novoj epizodi serije Manet fatalna ljubav. Yamani Seher je zbog Janan pokvarena romantična noć. Njihove najsretnije trenutke neko stalno remeti. Jer niko ne može podnijeti ljubav. Seherinu i Yamanovu. Neko vrijeme će njihov život varirati zbog Janan. Morat će proći kroz dobre i loše dane. Međutim, na kraju će Janan propasti kao i ostali zlobnici. Konačno, odmah nakon toga slijedi sretna vijest. Seher i Yaman će napokon imati romantičnu noć. Nakon ove romantične noći, Seher će biti na putu da postane majka. Ovo uzbuđenje obavit će Yamanovo srce i on će biti presretan. Jer će doživjeti osjećaj da će postati otac. Veliki pozdrav!